Dame i gospodo, u petak za svega tri dana pristojkom u djelatnu vojnu službu činu vojnika Oružane snage Bosne i Hercegovine bit će primljeno više od 280 mladih osoba, što zajedno sa danas primljenim časnicima čini više od 300 mladih ljudi koji su pokazali interes za vojni poziv. Potporučnik Marko Spasević. Gospodine general, potporučnik Marko Spasević. Potporučnik Srećko Žuljević.